Žene, meso živo, vidiš. Vidite, nisu živo životinje. Da. Kad budi jako je životinja, koji to? Pa ne ulaze tu kod. I maca. I maca. Vidim zvira. To nije baš ti nešto uvijek, to je nužno. Evo vidimo se. Ja u kuhu. Vidi kako se baci, guć. Smiješno, kako je kura.
Thank you.
neka ljubav. Gledala, ima još tamo. Ko, gledaj?